U potrazi za novim informacijama vezano za most koji se prošli mjesec urušio u Gomirju, popričali smo sa predstavnicima mjesnog odbora. Jedini put je prema Ogulinu, a to je već nekih 18 km duže. Situacija na terenu i dalje ne izgleda dobro. Rupa koja se otvorila na urušenom mostu je zatrpana, međutim, radi pretjeranog skupljanja vode u ribnjaku, nadležne službe su otvorile drugi otvor, tako da je most dodatno oslabljen. Prilikom urušavanja mosta primijećeno je da most uopće nema armature i pravo je čudo da se održao tako dugi period. Mi smo napisali u zadnje vrijeme, sad smo dobili državnom inspektorijatu da dođe da da svoje mišljenje o svim tim mostom, o pravcu. I nismo dobili ništa. Dobili su da to nije u njihovoj nadležnosti. Prema prostornom planu grada Vrbovskog, na ovom mjestu treba biti turističko-sportska zona jezero, a u tom slučaju trebala bi se napraviti isključivo brana, a ne most. Radi toga Hrvatske vode nisu dale dozvolu prijašnjem projektu sanacije mosta, što je dovelo do prošlomjesečnog urušavanja. Od županije, recimo dužnosnika županije, niko nije došao tu da vidi tu situaciju. A mi smo ipak ovo zadnje mjesto u županiji, prekinuta nam je veza sa županijom. Županija Primorsko-goranska, iako to nije u njenoj nadležnosti, svejedno svojim akcijama nastoji ubrzati cijeli proces i omogućiti da se Gomirje ponovno poveže sa ostatkom županije. Poduzet ćemo te aktivnosti da uputimo požurnicu i Hrvatskim vodama i Hrvatskim cestama da se taj problem riješi, da se može omogućiti prometna povezanost na tom dijelu Primorsko-goranske županije. Ono što u ovom trenutku najviše interesira mještane Gomirja piše u službenom dopisu koje nam je poslala glasnogovornica Hrvatskih cesta gospođa Tamara Pajić. Ukoliko vremenski uvjeti budu zadovoljavajući te postupak javne nabave uspješno zaključen, početak radova očekuje se u prvoj polovici veljače.